Trend rasta broja posjetitelja u Zadarskom arheološkom muzeju nastavlja se iz godine u godinu. Ove godine muzej je posjetilo 23 tisuće gostiju, crkvu Svetog Donata 96 tisuća, a odjel Ninskih starina 7,5 tisuća. Ono što nas posebno veseli nije samo ta brojka, već prije svega zadovoljstvo posjetitelja, što vidimo dakle i po ovome poznatom turističkom portalu TripAdvisor, gdje imamo izvrsne ocjene i općenito posjetitelji su jako zadovoljni. Osim stalnog postava prapovijesti antike i srednjeg vijeka, muzej nudi vlastite i gostujuće izložbe, a crkva Svetog Donata često je kulisa raznim događanjima. U ovoj sezoni imali uistinu zanimljivu izložbu Abrakadabra, odnosno magija i prazno jer je u starom vijeku, koja je bila jako dobro posjećena. Zatim smo imali gostujuću izložbu Arheološkog muzeja Istre, prapovijesni Šivani brod, imali smo gostujuću izložbu Muzeja vučedolske kulture, astralni simbolizam. Iako su brojke iz godine u godinu sve impozantnije, još uvijek su najbrojniji gosti stranci. Posjetitelji, možemo reći da zapravo posjetitelji dolaze iz svih zemalja, iako prednjače posjetitelji iz europskih zemalja, dakle Nijemci, Italijani, Austrijanci, ali zaista iz svih zemalja imamo jako puno i ovih Južnokorejaca, pa tu su i Kinezi i Japanci, a domaći posjetitelji nas posjećuju većinom kada su to nekakve nove izložbe ili nekakvi dodatni programi, noć muzeja, pa evo sad Dan grada, Dan arheološkog muzeja, kada imamo uvijek nekakve posebne programe. Za 186. godinu Arheološkog muzeja, koja se obilježava 30. studenog, očekuju vas izložbe, predavanja, stručna vodstva i radionice.